Nezavisni saborski zastupnik i predsjednik Istarskih demokrata upozorio je da se najatraktivnije državno zemljište lokalnim čelnicima prodaje u bescjenje. Kada Županija Istarska prodaje najpitoresnija brda, često opremljena i sa infrastrukturom, sa kojih pogled puca prema Veneciji, prema Alpama, prema Brionima, prema moru, onda istarskim čelnicima jedan kvadrat državne zemlje prodaje za 1 do 2 kune. S druge strane, tvrdi Kajin, kada županija od tih istih čelnika kupuje njihovo privatno zemljište, plaća ga od 300 do 400 kuna. Da bi kupila 1400 kvadratnih metara od jednog našeg načelnika, Županija Istarska sebi, svojim načelnicima, svojim pročelnicima, ex-županu, prodaje 400 tisuća kvadrata. Bivšim stranačkim kolegama poručuje kako će se zbog tog lopovluka morati ispričati građanima Istre. Kako je moguće da 50-ak IDS-ovaca svaki osobno posjeduje danas imovinu od najmanje 2 miliona eura, a da ulaskom u politiku nije imalo ništa? Na istoj konferenciji potpredsjednik stranke Frane Milat osvrnuo se na ponovno pokrenute susrete pulskog gradonačelnika s građanima pod nazivom Vi pitate, Boris odgovara. Milat pozdravlja inicijativu, no smatra da se svela na zadovoljavanje norme. Malo konkretnih odgovora se dobilo. Vidjelo se da gospodin gradonačelnik se volio raspričati oko onih tema za čiju nerealizaciju možemo kriviti MORH, Ministarstvo branitelja, ministricu Opačić, a konkretna pitanja što se tiče projekata koji su dolazili od samog grada ili onoga što grad radi ili točnije rečeno ne radi, nema odgovora. Milat tako zamjera gradonačelniku što nije konkretno odgovorio na pitanje zašto se na gradskom vijeću nije raspravljalo o rješenju Državnog ureda za reviziju. Na svaki odgovor koji mu nije pod navodnicima sjeo, odgovorio je da je to politika koja se iza tog odgovora krije. Dakle, jedina politika koja se prihvaćala taj dan je njegova. U Istarskim demokratima također poručuju kako je zabrinjavajuć slab odaziv građana na susrete s gradonačelnikom.